Dobar dan, ovo je 51. game tutorial. Jedan od gledalaca me je pitao kako da ukloni logoje i neke tekstove sa slike i da mu se pojavi pozadinska slika kao da tog logoa ili teksta nije ni bilo. Kao prvo, bit će nam potreban Resynthesizer plugin i neka od skripti, ili neka koja ide uz njega, ili Smart Remove skripta. Kada preuzmete Resynthesizer plugin sa ove adrese, inače na ovoj adresi je prikazan link za Linux verziju. Ja ću sada da otvorim ovaj fajl koji sam preuzeo. Ovdje vidite 10 fajlova i njih treba raspakovati u GIMP folder, u plugins folder. I ja sam ovdje već raspakovao ove fajlove i s tim što za Linux korisnike ima jedna napomena. Sve fajlove koje sam raspakovao morate im dodeliti dozvolu da mogu da se izvršavaju. Dakle, kliknut ću ove fajlove koje sam raspakovao, desni taster, properties, i morate štiklirati ovu ovdje opciju Allow executing file as program, da bi ovo moglo da radi u Linuxu. Dakle, ovo je samo za Linux korisnike. Evo ovdje ja sam već učitao 4 slike. Ovu sliku već znate, prikazao sam vam u jednom od prethodnih tutoriala. A ove 3 slike ovdje sam preuzeo sa adrese koje vidite na ekranu i to je vrlo korisna adresa, možete preuzeti dosta dobrih slika sa te adrese. Evo za početak ja ću početi sa ovom slikom ovdje. Dakle, kada radite uklanjanje nekog objekta i želite da vam se vidi pozadina, to je dosta složen proces i rezultat će vam u mnogome zavisiti od toga kakva je pozadina i veličina loga, odnosno teksta ili nekog drugog objekta koji želite da uklonite. Evo, ja ću sada da, za početak da smanjim ovu fotografiju. Kliknut ću na Scale Image i smanjit ću je zato što mi ne treba ovako velika i da bi plugin brže odradio svoj posao. I napisat ću ovdje neki tekst, recimo GIMP tutorial. E, dobro. Zatim ću ovaj layer sa tekstom spojiti sa donjim layerom da bih dobio jedan layer. I sad, na primjer, želite da uklonite tekst sa ovakve površine. S ove površine će biti jako lako ukloniti jer je površina prilično jednolična, ima samo nekoliko nijansi plave boje. Prvo ću da izaberem selekciju i selektovat ću površinu koju želim da uklonim. Kliknut ću na Filters, Enhance, Hill Selection. Ja sam nešto slično radio i u epizodi 18, s tim što sam tada primjenjivao neku drugu skriptu koja se također oslanjala na Resynthesizer, međutim vidio sam da Python skripta radi dosta bolje taj posao. Ja ću ostaviti default parametre, kliknut ću na OK. Selekcija više nije potrebna i kao što vidite tekst je uklonjen kao da ga nikad nije ni bilo, čak i pri većem zoomu ne primeti se ništa da je ovdje rađeno. Sada ću vam pokazati kako to izgleda na ovim oblacima ovdje. Dakle, ponovo ću da napišem neki tekst, recimo u ovom ovdje delu. Ponovo ću da zalepim ovaj layer na donji layer. I selektovat ću površinu koju želim da uklonim. Opet, dakle, filter. Kliknut ću na Show Hill Selection, pošto sam već koristio. Opet sa default parametrima, da vidim kako će da izgleda. OK. Selekcija više nije potrebna, non. I kao što vidite, i ovdje je filter jako dobro odradio svoj posao. Također i ovdje pri većem zoomu se jako teško primeti. Evo da se već nešto primeti da je nešto bilo, vidi se ovdje jedna linija od selekcije, s tim što to se lako da srediti uz pomoć clone alata ili hill selection alata na ovaj način. Tako da možete lako ukloniti ovaj deo ovdje. Ipak, kao što vidite, sve zavisi od pozadine kakva je. Negdje ćete moći da primenite ovaj
filter bez dodatnih intervencija. U nekim slučajevima ćete morati da u većoj ili manjoj meri popravljate to što radite. Recimo u ovom primjeru to nije toliko teško i pri 100% veličini slike ovdje se ništa ne primeti da je nešto rađeno, jedino pri većem zoomu. Evo recimo u ovom ovdje delu, sad ću tu malo da popravim. Dobro, sad ću da pređem na drugu sliku. Ovdje će ovaj plugin biti na teškim mukama, jer kad imate ovako neku površinu koja se relativno ponavlja kao ova trava ovdje i ovo lišće ovdje, ili kao u slučaju malo pre oblake, plugin će solidno da odradi posao i zahtjeva će minimum dodatnih popravki. Međutim, kada ovdje imate ovako jednu ljudsku figuru ili neku drugu figuru koja se ne ponavlja konstantno, kao recimo ova trava ovdje, tu će biti problem. Sada ću da vam pokažem i u ovom primjeru kako će to izgleda. Opet ću da smanjim fotografiju. Da bi plugin brže radio. I napisat ću opet tekst. Malo ću da ga pomerim. Ops. Ovdje recimo. I opet ovdje desnim tasterom i merge down da bih zalepio dva layer. Izabrat ću površinu koju želim da uklonim i opet ću filters, reshow hill selection. Opet ću probati prvo sa default parametrima da vidimo kako će to da izgleda. Select none. Kao što vidite, ovaj ovdje deo gdje je trava je odlično odrađen. Skoro jedino baš pri velikom zoomu se primeti ovdje jedna linija, ali pri manjem zoomu se ovdje ništa ne primeti. Dakle, ovaj deo će ovdje zahtijevati minimalne popravke i sa nekoliko klika mišem će to da se popravi. Da sad ne gubim vrijeme sa time. Problem je ovaj ovdje deo. Ovdje je zaista teško bilo što popraviti. Jedino što možete da uradite u ovakvom slučaju je da uradite sljedeću stvar. A to je da, opravo select none, da duplirate layer i da odradite opet ovaj filter na kopiji. Ok. Da, malo prvo da izaberem region koji želim da odradim. Dakle, ovo je original. I sada isključiti selekciju. Dakle, kao što vidite, ovo je ovdje deo gdje rastinje je ok, međutim ovdje gdje su ruke, tu morate ručno da doradite sve. Kliknut ću ovdje desnim tasterom miša i kliknut ću na Add Layer Mask. Biće White Full Opacity. I sada ću sa četkicom početi po layer masku da farbam ovdje sa crnom bojom. Znate verovatno kako se radi sa layer maskom, pričao sam o tome u prethodnim epizodama, da se sad ne ponavljam. E, ovako. Da bih vratio deo piksela koji mi ovdje fali. Dobro, to je to. I sada ću da sa belom bojom također po layer masku da postepeno brišem, s tim što uzet ću četkicu sa mekom ivicom. I obrisati i višak piksela koji mi nije potreban. Također i ovdje. Smanjit ću malo ovaj brush.
I sada ima dovoljno materijala da se radi sa, na glavnom layeru da se radi sa Hill alatom ili sa Clone Tool alatom. Dakle, sad ću da napravim ovdje New from Visible, da pogasim ove layere koje mi nisu potrebne i na ovom layeru samo da uz pomoć Hill alata ili Clone Tool alata popravim ovo da bi imao ruku ovdje. Ovdje morate polako da radite. Nije loše čak i da smanjite opacity ovog alata. Ovoj ruci sam skoro završio, još tu trebaju neke sitne popravke. Dobro, i ovo u ovdje da izbacim. Ovdje kad radite ovako morate pažljivo da radite. Ja ovdje sad radim malo brže nego što bih inače radio, da ne bih previše odužio ovaj tutorial. Evo, za potrebe ovog tutoriala ovdje ću da se zaustavim sa daljom obradom. Dakle, jedino pri većem zoomu se ovdje nazire nešto da je malo rađeno, međutim, ko ne zna da je ovdje nešto rađeno, neće ništa nije se primeti. Još se ovdje vidi jedna linija, također sa clone alatom može i to da se sredi. Naravno, opet ovdje smanjit ću opacity i sredit ću ovaj ovdje deo da se ne vidi ova linija ovdje. Dakle, tako se uklanja tekst i razni logovi sa slike. Konkretno ovaj primjer pokazujem gledaocu koji me je konkretno postavio pitanje, jer prilično je zahtjevna njegova jedna od fotografija gdje tekst stoji ovako preko ljudi. Zato sam i odabrao ovog čovjeka ovdje sa tekstom da mu pokažem konkretno kako to da uradi. Kao što vidite, to zahtjeva dosta posla, pipavo je, ali resynthesizer i alat Hill Selection dosta olakšava i posao. Evo ovdje još jedan primjer. Opet ću da fotografiju smanjim na neku manju rezoluciju i opet ću da napišem tekst ovdje. Ok, uzet ću
Sada ću kliknuti desni tasterom ovo da opet merge down da bih spojio ova dva lejera. Opet napraviti selekciju površine koju želim da obradim. Filters, reshow hill selection. E sad, pošto ovdje kao što vidite, samo ovaj centralni deo je u fokusu, ovaj gornji i donji deo su izvan fokusa i mutni su. Sada ću sample uzimati sa strane. Dakle, ovdje imate all around opciju, služi da se uzimaju samplovi i slike za popunjavanje ove površine iz svih okolnih susjednih delova. Sides znači da se uzimaju samplovi sa strane i above and below, gore i dole. Meni sad treba sa strane zato što je fokus sa strane isti, a gore i dole se malo menja fokus. Kliknut ću na OK. Select none. I evo kao što vidite, odlično je određen posao. Pri ovom zoomu ništa se ne primeti. Sad ću da zoomiram da ima šta se... pri većem zoomu se ovdje jedva primeti jedna linija ovdje da je tu nešto bilo, ali opet kao što rekoh, uz pomoć clone alata ili hill alata možete to popraviti. S tim što, samo da promijem još jednu opciju, možda će malo bolje da radi. Dakle, filters. Ostavit ću strane, s tim što ću ovdje staviti ovu drugu opciju. I možda malo da povećam ovaj piksele koji se uzimaju za sample. Nije da ima kako će sad to da izgleda. Select none. Da, ovo je još i bolje urađeno. Ovdje se baš... Ovdje vam možda moram priznati, jedva, ali jedva baš pri jako velikom zoomu od 400% primeti da je ovdje nešto rađeno, ali opet ovaj alatka nije savršen. U zavisnosti od pozadine on će bolje ili loše da vam radi posao. U svakom slučaju eksperimentišite sa parametri i vidite koji vam od parametara za datu sliku najviše odgovara. Dakle, ovdje se vidi jedna linija i to se također može rešiti sa clone alatom. I dakle, ovdje sa strane zaista se ne primeti ništa, jedino gore i dole se primeti linija od selekcije pri većem zoomu, ali ko ne zna da je nešto rađeno pri 100% zoomu slike, nema šanse da se primeti bilo šta. I htio sam još da vam pokažem i ovaj primjer ovdje. Dakle, sada ću da uklonim ovaj GIMP tekst. Filters, Reshow Hill Selection. Kao što vidite ovdje, s gornje strane mač smeta, tako da kad bi koristio all around ili above and below, to ne bi valjalo. Opet ću da izaberem sides i kliknut ću na OK. I evo, resynthesizer je završio. Ovdje se već vidi da nije baš dobra popunjenost. Sada ću da kliknuti na undo i probat ću sa drugim parametrima. Naprimjer, samo stavim veći raspon i ovo recimo nek bude random. Već bolje ispalo, select none.
Evo ovdje se malo vidi ovo crvenilo, sad ću samo da proširim selekciju. Čak i ovdje stavim da bude veće. I evo recimo pri 100% zooma ovdje skoro da se ništa i ne primeti. U svakom slučaju ako želi, evo tek jedin ovdje se nešto jedva primeti, ali opet kao što rekoh, kao što sam pokazao u prethodnim primjerima, morate malo i ručno da doradite slike koje obradite na ovaj način, jer ovaj alat nije savršen, ali u mnogome pomogne prilikom uklanjanja nekih površina sa slike i da vam prikaže pozadinsku sliku. S tim što vidjeli ste u primjerima, kada je pozadina jednolična ili se ponavlja po nekom redosledu, onda su i rezultati bolji i manje trebate ručno da dorađujete sliku. A kao u onom primjeru sa onim čovjekom gdje sam uklanjao tekst, morao sam dosta toga da dorađe. U svakom slučaju sve zavisi od pozadine, veličine teksta koji uklanjate ili nekog loga ili bilo kog objekta. I zahvaljujem se gledaocu što je postavio zanimljivo pitanje. To je bila priča za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.